Božje milosrđe, milosrđe, milosrđe. U Krakovu je postojala crkva s naslovom Milosrđe Božje, koja je sagrađena još 1629. godine. Svetkovina se slavila 14. rujna kao uzvišenje Svetog križa. Štovanje Božjeg milosrđa u novom obliku počinje sa 22. veljače 1931. Toga dana je u poljskom gradu Płocku, tada 25-godišnja redovnica Faustina Kowalska, imala prvo viđenje milosrdnog Isusa. Prvi zahtjev, slika. Bila je nedjelja navečer. Faustina se sa molitve i večere vratila u svoju sobu i spremala se na počinak. Ugledala sam Isusa, Gospodina, u bijeloj odjeći. Jedna ruka je podignuta za blagoslov, druga je dodirivala odjeću na grudima. Iz otvorenog dijela odjeće na prsima izlazile su dvije velike zrake, crvena i bijela. Šuteći promatra Gospodina. Isus mi reče: naslikaj sliku prema onome što vidiš, s potpisom: Isuse, ja se ufam u tebe. Ja želim da se ta slika štuje u cijelom svijetu. Ja obećavam da ona duša koja štuje ovu sliku neće biti izgubljena. Obećavam također već ovdje na zemlji pobjedu nad neprijateljima, posebno u trenutku smrti. Sam ću ih braniti kao svoju čast. Drugi zahtjev, svetkovina milosrđa. Isus je preko sestre Faustine zatražio da se njegovo milosrđe štuje posebno svetkovinom Božeg milosrđa, prvu nedjelju poslije Uskrsa. Ovu svetkovinu kao obveznom za cijelu crkvu proglasio je sveti papa Ivan Pavao II. 30. travnja 2000. godine. Na samu svetkovinu crkva pruža mogućnost djelomičnog ili potpunog oprosta, a Isus obećava svoje milosrđe svakom tko mu se s pouzdanjem obrati. Treći zahtjev, krunica. Bilo je to subotu 14. rujna 1935. ujutro. Sveta Faustina je zapisala u svom dnevniku: kad sam došla u kapelu, čula sam unutarnje riječi: kad god dođeš u kapelu, odmah moli molitvu koju sam te i jučer naučio. Ta molitva je za ublaženje moje srdžbe, moli je kao uobičajenu krunicu. Najprije Oče naš i Zdravo Marijo i vjerovanje. Zatim dodajući na zrnce Oče naša riječi: vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo tvog ljubljenog Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za naše grijehe i grijehe cijeloga svijeta. Na zrnca Zdravo Marije molit ćeš sljedeće: po gorkoj muci Isusovoj, smiluj se nama i cijelom svijetu. Na koncu ćeš ponoviti 3 puta riječi: sveti Bože, sveti i jaki Bože, sveti i besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelom svijetu. O, kako ću velike milosti udjeliti ljudima koji budu molili ovu krunicu. Po molitvi krunice rado ću dati sve što se od mene bude tražilo, ako je to u skladu s Božjom voljom.
Pa kada bi grešnik bio i najokorjeliji, ako samo jednom izmoli s pouzdanjem ovu krunicu, primit će milost mojega neizmjernog milosrđa. Kada se ova molitva moli uz umirućeg, ublažuje se Božji pravedni gnjev. Neizmjerno milosrđe obuhvatit će dušu i ganuti nutrinu mojega milosrđa. 4. zahtjev, sveti čas. U 3 sata zazivaj moje milosrđe, udubi se makar na kratko u moju muku, prije svega moju napuštenost za vrijeme umiranja. To je čas velikog milosrđa svijetu. U tom času ne uskraćujem ništa duši koja me moli po mojoj muci. 5. zahtjev, djela milosrđa. Od tebe tražim djela milosrđa koja trebaju izlaziti iz tvoje ljubavi prema meni. Milosrđe trebaš pokazivati uvijek i posvuda svojim bližnjima. Dajem ti 3 mogućnosti za iskazivanje milosrđa bližnjem. Prvo, djelo. Drugo, riječ. Treće, molitva. U ta 3 stupnja sadržana je punina milosrđa. Ona je neoboriv dokaz ljubavi prema meni. Ali uz to mora doći djelo, a ja zahtijevam štovanje mojeg milosrđa svečanim svetkovanjem te svetkovine i štovanjem slike koja je bila naslikana. Po slici podijelit ću dušama mnogo milosti. Ona će podsjećati na zahtjeve mojeg milosrđa, jer i najjača vjera ništa ne pomaže bez djela. Poruke Isusa Krista Kralja preko redovnice svete Faustine Kovalske. Prema grešnicima sam darežljiviji nego prema pravednicima. Za njih sam došao na zemlju. Poradi njih sam prolio krv. Ne trebaju se bojati približiti mi se. Njima je najpotrebnije moje milosrđe. Što veći grešnik, to veće pravo na moje milosrđe. Nad svakim dijelom mojih ruku jest moje milosrđe. Tko se pouzdaje u moje milosrđe, neće se izgubiti, jer sve njegove stvari su moje, a njegovi neprijatelji razbijaju se o podnožje mojih nogu. Kad dolaziš na ispovjed, znaj da ja sam čekam na tebe u ispovjedaonici. Zakrio sam se svećenikom, ali u duši djelujem ja sam. Ja ne mogu kažnjavati, pa kad bi to pogađalo najvećeg grešnika, kad se on pozove na moje milosrđe, opravdavam ga u mojem neiscrpnom i neistraživom milosrđu. Prije nego dođem kao pravedni sudac, široko otvaram vrata mojeg milosrđa. Tko ne želi ući kroz vrata milosrđa, mora kroz vrata moje pravednosti. Duše koje šire slavu mojeg milosrđa štitit ću u cijelom njihovom životu, kao što nježna majka zaštićuje svoje dojenče. U času smrti neću im biti sudac, nego milosrdni otkupitelj.
U tom posljednjem času duša nema ništa za svoju vlastitu obranu nego moje milosrđe.